Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo današnjoj temi pričati, biti će da li glazba kao takva može pomoći u liječenju, dakle, bolesti vašega tijela, vašega organizma. Prije svega želim, dakle, dotaknuti se u današnjoj temi utjecaju glazbe na naše psihičko stanje. Jer ono što se događa generalno, mi u današnjem svijetu konstantnog presinga, loših vijesti, generalno smo praktično cijeli dan uključeni i naš mozak funkcionira na ono što, na onoj stadiju koju mi zapravo nikako ne želimo. To je da smo mi svi postali depresivni, anksiozni, mi na sve gledamo jako loš u životu, u društvu, jer smo mi naučili naš mozak da on jednostavno tako percepira. Jer mi što više informacija negativnih uzimamo, a toga hvala Bogu imate koliko god hoćete u vašem okruženju, bilo od medija, interneta, vijesti, ne znam, obitelji, prijatelja i sl. Svi ti negativni utjecaj na vaš život i na vaš organizam dovode vas do toga da ste vi postali, ajmo tako reći, rekao sam i depresivni, i anksiozni, pesimistični i sve ono što ne bi zapravo trebali. I vi vaš mozak, ja sam to govorio puno puta na mom YouTube kanalu, vi jednostavno njega morate trenirati na ono optimistično razmišljanje, jer kao i svaki dio našega tijela i organizma, ovo je treniranje razmišljanja na pesimizam, to mi, hvala Bogu, radimo cijeli dan. Isto tako, ako ga počnete trenirati da razmišlja optimistično, zadovoljno i sretno, onda možete postati takva osoba. O tome sam već pričao na mom YouTube kanalu, kako postati zadovoljan i sretan i kako trenirati najjednostavnijim metodama, samo pronađite ih na mom YouTube kanalu. A danas vam zapravo želim reći koliko vam može pomoći pravilna glazba u smislu, dakle, liječenja. Prije svega, razmišljam od ovih stanja stresa, anksioznosti, depresije i generalno fokusiranja na dnevnoj bazi. Ja osobno dugi niz godina, za vas koji ste možda prvi puta na YouTube kanalu, znajte da ja preko 23 godine radim sa pacijentima, dakle, iz cijeloga svijeta, i ja vam u svojoj ordinaciji imam privatnu praksu, evo, 13. godinu. Ja svaki puta, i to svaki moj pacijent može reći, kada mi dođu na terapiju i na liječenje, uvijek u mojoj pozadini i u ordinaciji se čuje opuštajuća glazba. Jer opuštajuća glazba, a iz ove, dakle, perspektive danas govorimo o glazbi koja nama može potaknuti, dakle, funkcioniranje našeg mozga na puno drugačiji način. Dakle, ovdje ne govorimo o nekakvim agresivnim heavy, ne znam, metal, rock ili ne znam, onim agresivnim glazbama, nego razmišljamo o nečemu što će vas opuštati. Imate ih razno raznih verzija glazbe za opuštanje i na kraju krajeva možda nekakvi glazbeni vaši idoli ili nekakvi umjetnici glazbenog tipa kojih volite slušati, vi možete naravno to napraviti. Jer poanta je cijele priče, vi kada radite opuštajuću glazbu i želite se opustiti tijekom dana, vi to kako možete napraviti, jer vaš organizam kreće u jedno stanje što se naziva alfa ciklus ili alfa stanje našega mozga. I to onom dijelu, i to ćete možda moći primijetiti, ajde komentirajte mi ovdje dole ispod video zapisa. Kako mi se osjećate u tom trenutku kada vi slušate, ne znam, na radiju, u autu ili možda namjerno ste uključili nekakvu glazbu za opuštanje ili slušate neku pjesmu koja je vama jako draga. Ne mora biti ni potpunosti za opuštanje, može biti nešto trenutačno što vam diže raspoloženje. Ajde, komentirajte mi se kako se osjećate i da li ste u tom trenutku razmišljate o onim pesimističnim, lošim stvarima u vašem tijelu i vašem organizmu. Što se događa i kada razmišljamo, upravo naš mozak i, dakle, istraživanja, to su nevjerojatne. Dakle, od pamti vijeka glazba je pomagala, dakle, ljudima da se smire, da se opuste, da budu sretni, da budu veseli. Dakle, to je jako interesantna situacija. Mi slušamo te glazbene valove, oni nama ulaze u uho i uho putem određenih vrsta svojih kanala djeluje na naš mozak. I naš mozak počinje drugačije percipirati, dakle, situaciju, počinje nam smanjivati razinu stresa, povećava hormone sreća, kao što su, ne znam, serotonin, kao što su, recimo, dopamin i, ne znam, takve slične vrste hormona, a onaj kortizol i slično nam smanjuje. I to je ono što se događa. Vi kada ste u stanju, dakle, opuštenosti, vi puno bolje funkcionirate. Rekao sam, jedno od najpoznatijih dobrobiti, dakle, opuštajuće glazbe ili glazba koja vama na kraju krajeva odgovara, vam je smanjivanje razine stresa.
Dakle, opuštanje što vama treba na dnevnoj bazi. Vi, recimo, koji se bavite možda fizičkom aktivnošću, možda se bavite sportom, puno ste mi, recimo, fokusiraniji puno puta kad mi slušate glazbu. Dakle, puno toga pozitivnog nama pravilna glazba može djelovati na dnevnoj bazi. Dakle, poanta cijele današnje priče. Dakle, slušajte mi glazbu tijekom dana, redovito, slušajte ono što vas umiruje, što vas opušta. Pokušajte se isključiti iz onih negativnih misli, negativnog razmišljanja, negativnog utjecaja, rekao sam vam, medija, televizije, interneta, društva, obitelji, posla, sve što god možete, morate jednostavno pokušati maknuti i napraviti sve da bi vaše tijelo i vaš mozak dovukli do onoga stanja, da osjeća se zadovoljno, sretno i na kraju krajeva da vi sami stres smanjite na minimum. Jer vi to možete i takako napraviti i sa pravilnom glazbom, zato imate moje dopuštenje, mislim da vama svima toma i takako može pomoći. Rekao sam vam, upravo onaj dio lijepe glazbe koja vama odgovara, djeluje nam krasno na funkcioniranje mozga. Ja kažem, to ja u svojoj ordinaciji primjenjujem od prvoga dana od kad radim sa mojim pacijentima. Čak, ja bih rekao, moje terapije i liječenje bolje djeluju kad su ljudi opušteniji i što nam je jedan cilj od svega ovoga. Ajde, molim vas, dakle, glazbu uključite u svoju svakodnevicu, pomoći vam u svakodnevnom funkcioniranju. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi i želite ih redovito primati svaki dan, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona, svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Center YouTube. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku, veliku vijest za sve vas koji me redovito slušate ili ste prvi puta na Aura Center YouTube kanalu. Ono što ja sam napravio, a to je za sve moje drage pacijente iz Hrvatske i zapravo iz cijelog svijeta koji mi dolaze u ordinaciju, po najnovijem smo omogućili kvalitetan smještaj za sve vas koji želite doći ovdje kod mene u Valpovo i želite si omogućiti najkvalitetnije moguće liječenje od mene osobno. Dopustite mi da vas ja izliječim od svih vaših bolesti na najmodernijim svjetskim metodama i potpuno prirodan način bez ikakvih nuspojava, a sada i sa mogućnostju, dakle, smještaja. Sve ono što trebate napraviti je kontaktirati, dakle, moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj ili ćete, naravno, kontaktirati Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu i imat ćete jednu krasnu mogućnost kontaktirati nas putem Vibera, Whatsappa ili na kraju krajeva putem e-maila. Sve što trebate napraviti, naručiti se, dakle, ovdje kod mene u Valpovo, omogućit će vam, dakle, vrijeme kada ćemo napraviti ovo kvalitetno liječenje za sve vas. Dakle, to je nekakva velika i najnovija vijest za vas sve. Aura Centar, liječenje plus, naravno, smještaj, mislim da će velikom broju osoba itekako odgovarati.